Ako imate osjetljivu kožu, depilacija je vjerovatno jedna od manje ugodnih stvari koje trebate obaviti. Kako bi izbjegli iritacije koje su tipične za osjetljivu kožu, probajte se depilirati navečer, jer će tako koža imati više vremena da se vrati u normalno stanje. Naime, depilacijom koža postaje osjetljivija, jer se uklanja mrtvi sloj kože pa će depilacijom danju lakše doći do iritacija kao što su crvenilo, svrbež ili prištići. Tada postoji veća mogućnost da će koža doći u doticaj s prašinom, sapunima, deterđentima i drugim kemikalijama. Upotrebom krema za depilaciju olakšat ćete si proces i smanjiti rizik od crvenila, te omekšati dlačice kako bi temeljito mogli ukloniti i one najsitnije. Kreme za depilaciju praktične su za upotrebu u području nogu, ruku, pazušnog dijela, prepona, čak i iznad usnica i brade. Osim što će biti glatka i podatna, vaša koža će nakon upotrebe kreme za depilaciju biti i nahranjena.